Više od 180 poginulih, 850 ranjenih. Oko 5.500 pripadnika za vrijeme Domovinskog rata prošlo je kroz redove 108. brigade Zbora narodne garde. Ova postrojba bila je jedna od onih koja je i stvarala temelje samostalne i suverene Republike Hrvatske ratnih 90. godina. Kad bi gledali po postotku ljudstva u Brodsko-posavskoj županiji i drugim gradovima Hrvatske, 108. je najbrojnija brigada. Nije bilo ni jedna brojnija brigada po stanovništvu. Brod nije imao jako puno, sam više od 10% je bilo samo u Hrvatskoj vojsci. Po 108. i 108. iznjedrila i 139. i 157. i 121. i 123. Požeška. Znači da je 108. dala veliki obol. Sada je ova slavna brigada proslavila i svoju 32. obljetnicu osnutka. Kao mjesto obilježavanja ove godine odabrana je općina Bukovlje i to s posebnim razlogom. Prije dvije godine evo i osnovana je podružnica 108. brigade u Bukovlju, tako da su i naši pripadnici 108. brigade se sada angažirali malo više na području općine Bukovlje. Kroz 108. brigadu je prošlo preko 5.500 pripadnika, s naše područja je bilo sigurno 300-njak njih, jer znali smo da je svaka druga kuća neko u 108. Za sve poginule pripadnike brigade te stradale branitelje iz Bukovlja položeni su vijenci i upaljene svijeće. Počast su odali članovi obitelji, predstavnici policijske uprave i izaslanstvo predsjednika Republike Hrvatske Ministarstva branitelja. Ratni put je impresivan ne samo na teritoriju Republike Hrvatske, već i ono što su radili u susjednoj Bosni i Hercegovini, u Posavini. Isto tako ne smijemo zaboraviti da je ova brigada bila ishodište za neke druge jedinice Hrvatske vojske. U svakom slučaju i danas su udruge ove brigade među najaktivnijima i skrbe se za branitelje. Žrtvama su se poklonili pripadnici drugih postrojbi proisteklih iz Domovinskog rata, braniteljske udruge iz Osijeka, Đakova, Bosne i Hercegovine. U ime Brodsko-posavske županije vijenac je položio pročelnik Branko Sabo, inače i bivši pripadnik 108. Naše branitelje tada, a i danas, krase mnoge vrijednosti i vrednote. Evo, ja slobodno mogu reći da su oni branitelji za pet. Dakle, pet osobina, pet vrijednosti i pet vrednota ih krasi. To su ljubav, prijateljstvo, domoljublje, briga za svoje bližnje i sva djela milosrđa koje oni čine uz poštenje koje je svakako jedna velika odlika njih. Oni su sve to stavili na pladanj, žrtvovali i bili spremni dati svoj život. Vodstvo 108. nedavno je primio i predsjednik Zoran Milanović. Sa konkretnim zaključcima razgovora u udruzi su zadovoljni. Rekao je da će navodno da iduću godinu doći na obljetnicu brigade, s tim što mi je rekao da mogu izabrati 10 branitelja koji su 2 ili 3 puta ranjeni, čak i mrtvi koji nisu dobili nikakva priznanja. Uvijek neki zapovjednici dobijaju priznanja, najobičniji branitelj ne dobije ništa. I ja sam se zato borila, izborit ću se i on je rekao da nađem 10 ljudi koji su stvarno zaslužili da dobiju, ja ću to poslati. Na idućoj obljetnici će dobiti priznanja. Jer su upravo oni i bili kamen temeljac postrojbe koja je zlatnim slovima upisana u povijest Lijepe naše. Da nisu bili ljubavi, puni ljubavi prema istini, prema svojoj domovini, prema slobodi.